Poštovani gledatelji, dobro večer. Ja sam Josipa Kruljac. Vi gledate vijesti Mreže TV Zagreb. Završena je energetska obnova zgrade osnovne škole Frana Krste Frankopana i zgrade Doma za starije osobe Peščenica u Zagrebu. Tim povodom održane su i završne konferencije projekta na kojima je prisustvovao i zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević. Projekt Energetska obnova zgrada javne namjene projekt je koji se sufinancira i provodi u sklopu operativnog programa Konkurentnost i kohezija. U sklopu njega energetski je obnovljen Dom za starije osobe Peščenica u Zagrebu, koji je izgrađen 1981. godine. Dom mu je obnova donijela niz benefita. S obzirom da je zgrada stara 42 godine, uvjeti života i rada bili su loši zbog dotrajale stolarije i neadekvatne fasade. U ovim vremenima skupih energenata i izmijenjenih klimatskih uvjeta, nakon projekta energetske obnove stanje je osjetno bolje. Već je ove zime bilo ugodnije stanovati, bilo nam je toplije, računi su bili manji, a u ovom ljetnom periodu također manje osjećamo vrućinu. Vrijednost projekta je nešto više od 21 milijun kuna, a osigurana su bespovratna sredstva Europskog fonda za regionalni razvoj u iznosu od gotovo 11 milijuna. U domu za starije osobe trenutno se nalazi 334 korisnika i 100 zaposlenika. Nakon obnove svima će u domu biti ugodnije. Izmijenjena je stolarija, vanjski zidovi su obnovljeni, krov je također dobio novo ruho. Sve će to donijeti velike uštede energije. Novi energetski razred dobila je i osnovna škola Frane Krste Frankopana. Nama je bilo jako teško i dugo čekati i dočekali smo da počne. To je bila velika sreća, a evo sad smo ipak dočekali da bude završeno. Možda vam se kad budete to sve gledali ovak čini, pa kaj, to je jednostavno. Onaj ko je ovdje bio i vidio što se sve u ovoj školi radilo, taj zna koliki je zahvat napravljen. Zato hvala svima još jednom. Mi ćemo naravno, kako kažu naša djeca u našoj himni, i dalje biti zelena škola, klinci ekosavjesni, mi ćemo biti zelena škola, Frankopani ponosni. Vrijednost radova i ovog projekta je oko 11 milijuna i 900 tisuća kuna. Sada kada je obnova na zgradi završena, uštede energije bit će velike. To zna i sam gradonačelnik koji je posjetio dom za starije i školu. Ja sam evo jako ponosan na ovakve projekte i potrudio se da i osobno dođem. Ovo su projekti koji Zagrebu vode u pravom smislu te riječi u 21. stoljeće. Najbolje ulaganje su obrazovanje, najbolje su ulaganje u škole. Ovime škole koje su stare 70 i više godina postoje škole 21. stoljeća. Ova škola je u svakom smislu te riječi bolja škola nakon ovih radova. Ona je bolja za boravak, ona je bolja za nastavu, ona je bolja za zaštitu okoliša jer čak 80% su smanjene emisije stakleničkih plinova. Ona je jeftinija za održavanje jer će 80% otprilike biti manji troškovi električne energije. Troškovi električne energije koji nažalost idu u nebo, a vidjet ćete kako će stvari se nažalost razvijati do kraja ove godine. Kako i sam gradonačelnik naglasio, ovakvi projekti uistinu su hvale vrijedni jer čuvaju naš okoliš i brinu za život budućih naraštaja. Općina Krašić na razne načine, javnim pozivima i natječajima, potiče svoje poljoprivrednike. Kako bi im pomogli u razvoju, objavili su javni poziv za dodjelu subvencije u poljoprivredi vrijedan 250 tisuća kuna. Poljoprivreda je bitan faktor u razvoju države, naselja, općine ili grada. Dobro to zna i općina Krašić. Kako bi svojim poljoprivrednicima novčano pomogla, objavili su javni poziv za subvencije u poljoprivredi u iznosu od 250 tisuća kuna. Imamo program poticaja u poljoprivredi za ovu godinu i objavljen je sada javni poziv da se mogu svi naši poljoprivrednici javiti, prijaviti, imaju vremena do kraja godine, mislim da je do 15. prosinca otvoren javni poziv. Evo, pa svi oni koji se bave stočarstvom, koji se bave ili su pokrenuli ekološku poljoprivredu, za što ja već godinama evo, na neki način apeliram, jer mislim da imamo za to dobre preduvjete, pa naši pčelari, vinogradari, voćari, svi oni imaju otvoren natječaj i taj natječaj već nekoliko godina sličan. Novost je i to da su svi oni koji su nabavili ili će nabaviti novu opremu ili mehanizaciju, traktore, priključke za njih ili pak kosilice, mogu sve to osigurati do iznosa od 7,5 tisuća kuna ili maksimalno 70% od iznosa računa. Na javni poziv mogu se javiti svi do kraja godine. Mislim da je sad posebno dobrodošla te sve mjere jer smo imali veliku elementarnu nepogodu 2. na 3. lipnja. Štete su velike i na objektima i na opremi, a posebno na poljoprivrednim kulturama. Ukupno je prijavljeno
preko 5,5 milijuna kuna za našu malu općinu Krašić, tako da se nadamo evo tu pomoći i Zagrebačke županije i našeg ministarstva poljoprivrede kako bismo barem jedan dio tih šteta koje su prijavljene mogli evo nadomjestiti pri pomoći da se lakše obnove te kulture koje se mogu, da se oprema popravi. Imamo dosta oštećenja i na objektima stambenim, na fasadama, na roletama, tako da evo to je sve dokumentirano i ja se nadam da će i to uskoro biti konkretna informacija, da možemo našim ljudima dati konkretne informacije. Pomoć poljoprivredi sa strane općine neprestano dolazi jer općina je smjela u tome da svoje poljoprivrednike u svakom smislu rada potiče. I isto tako je važno kazati za poljoprivrednike da imamo već 3 godine javni poziv, mislim da je sad već 4. godinu zaredom, za poljoprivredne objekte, da li staje, da li bilo kakve namjenu za poljoprivredu, možemo isto tako do 10.000 kuna isključivo za projektnu dokumentaciju kako bi se ti objekti ili sredili vlasnički, legalizirali da budu legalni, ili neko ko planira ili radi nešto novo proširenje na obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo isto tako može se javiti, prijaviti na ovaj javni poziv i osigurati od naše općine 10.000 kuna, što mislim da je evo, lijepa, korisna pomoć. Poljoprivrednike se tim potporama želi motivirati na to da urede svoje vlasničke papire, jer se bez toga ne mogu prijaviti na dobivanje europskih sredstava, a poljoprivreda u općini, po riječima načelnika, zjapi za ulaganjima i novim investicijama. Slijedi pregled kratkih vijesti. Grad Grubišno Polje raspisao je javni poziv za dodjelu bespovratnih potpora za poticanje razvoja malog i srednjeg poduzetništva vrijedan 300.000 kuna. Javnim pozivom obuhvaćeno je 5 mjera. Stimulacija novih investicija, potpore za početnike, subvencioniranje edukacija, stjecanja novih znanja i vještina, konzultantskih troškova te nastupa na gospodarskim manifestacijama, subvencioniranje nabave strojeva i opreme te mjera potpore uslijed štetnih događaja. Javni poziv je otvoren do iskorištenja sredstava po pojedinoj mjeri, a najkasnije do 30. studenog. Radovi na rekonstrukciji ulice Kralja Zvonimira u Sisku započeti 6. lipnja nastavljaju se prema planu. Radovima vrijednim 2 milijuna i 400 tisuća kuna bit će uređeno 330 metara kolnika uz koji će biti izgrađeno i 81 parkirališno mjesto, te nogostup sa zelenim pojasom i javnom rasvjetom te oborinskom odvodnjom u cijeloj ulici. Uređenje zelenog pojasa u Zvonimirovoj uključuje i uklanjanje sarašnjeg ostarijelog drvoreda jablana i sadnju novog drvoreda. Za svako uklonjeno stablo sadi se jedno ili više novih, vodeći računa o tome da se sadi vrsta koja svojim rastom dugoročno neće narušavati sigurnost, koja neće svojim korijenjem ugrožavati pješačku stazu, te da neće izazivati alergijske reakcije. Na najjužnijem dijelu Zvonimirove ulice, blizu pružnog prijelaza, pronađeni su ostaci rimskih zidova, za koje se pretpostavlja da su dio gradskih bedema rimske Siscije. Na tom dijelu provešće se istražni arheološki radovi, a za to vrijeme radovi se nastavljaju u ostatku Zvonimirove. Grad Popovača i ove će godine sufinancirati nabavu udžbenika, dopunskih i pomoćnih nastavnih sredstava te školskog pribora za učenike s područja grada Popovače koji pohađaju osnovnu školu. Nastavak je to prakse od proteklih godina kako bi se pomoglo roditeljima koji imaju osnovnoškolce. Prema ovogodišnjoj odluci o sufinanciranju, za tu namjenu izdavat će se takozvani vaučeri, koji će za učenike od 1. do 4. razreda iznositi 300 kuna, a za učenike od 5. do 8. razreda 500 kuna. Vaučeri se preuzimaju od 18. srpnja u knjižari u Popovači na trgu Grofova Erdedija 13. Za učenike koji pohađaju osnovnu školu na području grada Kutine, a imaju prebivalište na području grada Popovače, informacije o dobivanju vaučera trebaju se potražiti u Popovačkoj gradskoj upravi. Da se trudi učenje isplate, dokaz su učenici iz Svete Nedelje koji su ostvarili značajne rezultate na državnim natjecanjima. Za njih i njihove mentore u gradskim je prostorima održan svečani prijem, te su im dodijeljena priznanja i zahvalnice za postignuti uspjeh, ali i novčane nagrade. Zaželiti im puno sreće u daljnjem radu, razvoju, učenju, jer sve što sad uberete će vas sigurno
graditi kroz život i koristit ćete sva ta znanja i vještine koje ste stekli. Ovim je riječima zamjenik gradonačelnika Svete Nedelje pozdravio najuspješnije učenike osnovne škole Vladimir Dešček i osnovne škole Sveta Nedelja te njihove mentore. Naime, kako bi im čestitali na uspjesima postignutim na državnim natjecanjima, grad je organizirao svečani prijem. Tom prigodom dodijelili su im priznanja i zahvalnice za uspjeh. Među nagrađenima su Marko Markoljević, državni prvak u biologiji i njegova mentorica. Uložio sam puno truda, ići napred sa te nije baš bilo teško, ali bilo izazov. Tate i mamu natjera da me odvezu. Ostalo bilo je super, jako sam ponosan na mentoricu, na roditelje i na moju malu sestricu. Mi smo dosta radili, Marko je dolazio jutro u 7 na dodatno i sigurno jedno 20 sati dodatnog rada i mi smo se jako dobro pripremili i Marko je doma učio, tata ga ispitivao, jako, dosta smo radili, ali to je učenik koji sam regulira svoje učenje, kojim ja ne moram govoriti, ponovi si danas ovo sutra, on si sam uzme učenik, učbenik i zna što je bilo u prethodnom testu, tako da on, to je to, jedan učenik za poželjet koji sam regulira svoje učenje, iznutra je motiviran, a ima puno potencijala. Priznanja za izvanredan uspjeh dodijeljena su i članovima školskog sportskog društva Žabac Sveta Nedelja za osvojeno prvo mjesto na državnom prvenstvu školskih sportskih društava Republike Hrvatske u atletici za osnovne škole 2022. godine i njihovom mentoru. Svima nam je bilo isto dosta teško od tog svog silnog truda što smo uložili i na kraju jako mi je drago što smo i uspjeli to ostvariti po našim rezultatima i eto. Jako mi je drago i ponosan sam na sve. No ovo nije jedini način na koji grad Sveta Nedelja podupire obrazovanje. Mi kao jedinica lokalne samouprave trudimo se u kontinuitetu ulagati u školski obrazovni sustav u Svetoj Nedelji. Kao što znamo i od prije, evo gradimo jednu novu školu i težimo k tome da je kroz određeni vremenski period imamo jednosmjensku nastavu gdje će se sigurno rasteretiti opterećenje u osnovnom školskom sustavu i povećati mogućnost rada u van nastavnim aktivnostima gdje sam siguran da ćemo iznjedriti još mnoge ovakve dobre i uspješne primjere iz Svete Nedelje. Uz javna priznanja učenicima i mentorima uručene su i novčane nagrade. Veliki Grđevac, rodno mjesto pisca Mate Lovraka, tijekom godine posjeti nekoliko tisuća posjetitelja. Centralno mjesto posjeta uz spomen sobu Mate Lovraka, Lovrakovi centar. Veliki Grđevac poznat je kao rodno mjesto pisca, klasika, dječje književnosti Mate Lovraka. Njemu u čast otvoren je Lovrakov centar. Turistička atrakcija jedinstvenog sadržaja koju tijekom cijele godine posjeti nekoliko tisuća posjetitelja. Oni dolaze ovdje u posjetu organizirano. Svaki dan je ovdje do sada, evo kakav je završetak školske godine bio, u posjeti je bilo otprilike 100 klinaca koji su posjetili ovaj centar Mato Lovrak, gdje im je voditeljica ispričala sve o filmovima i o zbirkama Družbe Pere Kvržice i Vlaku snijegu. I evo ovoga, zapravo to je tako i zamišljeno. Do sada, evo, u zadnje dvije godine smo imali mali hendikep oko toga, jer jednostavno bilo je zabrana i kretanja i svega ostaloga, tako da nije se to događalo i evo, hvala Bogu, ove godine krenule su ekskurzije. Nalazi se u sklopu Lovrakovog centra niz sadržaja, poput originalne kompozicije iz filma Vlak u snijegu, te mlin Družbe Pere Kvržice. Imamo potrebu zapravo malo rekonstruirati sam ovaj centar, s obzirom da je on napravljen, odnosno i zamišljen tamo 2001. pa početo graditi i raditi. 2005. je došla ova kompozicija, ovdje vlak, izvorni vlak, Vlak u snijegu. Iza toga je nastao mlin Družbe Pere Kvržice, isto tako i mlinareva kuća i sa ovaj sadržaj koji je ovdje. Imamo planova, ali isto u tom nekakvom tonu, raditi stvari iz priče Mate Lovraka, iz romana koji su bili u tom vremenu i danas se čitaju. Želja je tako prvenstveno modernizirati Lovrakov centar, dodao je načelnik Pavlečić. Danas je popularno da dođete negdje na nekakav izlet
i vidite sami sebe, zapravo osjećate da ste u tom filmu, da ste u toj priči, znači posjetite neki prostor i doživite to kao da ste vi učesnik tog filma. To je zapravo nekakva buduća, odnosno planovi za budućnost, gdje bi to napravili u vlaku i isto tako i u mlinu. U neposrednoj blizini centra nalazi se poučna staza prijatelja prirode u dužini 2 km, na kojoj se posjetitelji mogu upoznati s florom i faunom grđevačkog kraja. Biljni svijet izuzetno je bogat raznovrsnim šumskim vrstama, a uz veliki broj šumskih životinja posebna atrakcija je vidra, koja kao simbol inače obilježava općinski grb, te manja kolonija dabrova, koja obitava nedaleko mlina družbe Pere Kvržice. Na Kutinskom bazenu i ove se godine provodi škola plivanja. Ona će trajati 2 tjedna. Da postoji potreba za jednim takvim programom u Kutini pokazuje popunjenost škole, gdje se ponovno tražilo mjesto više. Do otprilike polovine srpnja na Kutinskom će se bazenu i ove godine provoditi škola plivanja pod vodstvom profesora kineziologije Ivana Mažara. Krenuli smo prije tjedan dana, upravo smo došli do nekih polovice našeg plana i programa učenje škole plivanja i imamo još nekih tjedan dana, ajmo tako reći, još nekih 6 do 7 treninga. Ovo je već 16. godina da Sportski centar Kutina na bazenu organizira školu plivanja na kojoj je obuku za plivače do sada prošao povelik broj neplivača. Interes za školu plivanja svake je godine ogroman. Svake godine je, to je velika navala i svi čekaju ovoga da mi obznanimo datum i početak škole plivanja i ujedno je ovoga samim tim se može i prijaviti dijete. U roku 3 dana već mi imamo popunjeno sva mjesta. Nažalost, ne možemo imati više od 60 djece ovoga u našoj školi plivanja koje podijelimo u grupe po 20 djece. Svoje mjesto na ovogodišnjoj školi plivanja na Kutinskom bazenu uspio je dobiti Maro Đaja. Došao sam na školu plivanja zato što to da ovoga usavršim, puno sam toga već i znao, ali sam da ove neke stvari još dovršim. Školu plivanja u Kutini ove godine pohađa i Lana Jelić. Baš je super i naučili smo doista puno stvari. Naučili smo plutat, klizat, možda malo još nekak i plivat na neki način. Svoje mjesto u školi plivanja uspio je dobiti i Mišo Kovačić. Što si sve naučio? Pa gnjurit, malo neštronit, neštlutat, to je to. Podsjetimo, u Kutinskoj školi plivanja jedini uvjet koji je dijete trebalo ispuniti da bi moglo pohađati školu plivanja je da je visoko preko 120 cm. Budući da je dubina bazena u kojemu se škola plivanja provodi veći dio nastave 1,10 m. Ponovno se bude događanja na obali rijeke Save, neposredno pokraj Henriksovog mosta. Green River Festival već 2. godinu zaredom oživljava nekadašnji duh savskih kupališta. Festival je namijenjen za sve koji se žele opustiti i uživati na obali rijeke kao što su to nekada radili naši preci. Kupanje, druženje, zabava, sve su to bile nekadašnje asocijacije na kupalište uz rijeku Savu. Stariji Zagrepčani i danas pamte te dane kada su ljeta provodili na obalama rijeke koja teče kroz naš grad. Baš taj nekadašnji duh kupališta u Savu probudit će Green River Festival. Mi volimo reći da je Green River Festival u jednoj rečenici festival koji reupotrebljava prošlost, reducira sadašnjost i reciklira budućnost. A to znači reupotrebljiv prošlost, inspiracija je zapravo sama došla od poznatog svima, zapravo najvećeg europskog drvenog kupališta uz rijeku Savu iz prošlog stoljeća, koje je bilo glavna špica zagrebačkog ljeta, pa smo mi htjeli malo ispričati stare priče u novom ruhu u 21. stoljeću, donijeti dašak održivosti, reusa, recikliranja i nekako sve to skupa ukomponirati u festival koji se danas zove Green River i vratiti naše drago stanovništvo na rijeku Savu kako je to nekad bilo. Ovaj festival promovira i potiče zeleni turizam grada koji nudi lokalnom stanovništvu, a i turistima atraktivan je turistički doživljaj u potpunosti usklađen s prirodom. Ima za cilj i osvještavati građane kako reciklirati i manje zagađivati zemlju. Sjedalice, stolovi pa i pozornica napravljeni su od recikliranih materijala. To vam je totalni reuse, znači starih paleta koje su bile za otpad,
Evo mi naše brodiće zapravo čuvamo, pa oni će možda postati nekakav zaštitni znak samog festivala, budući da smo uz rijeku, pa zašto ne napraviti brodiće u kojima možemo uživati, sjediti sa ekipicom, obitelji ili prijateljima. Tako da ovi brodići definitivno su zaštitni znak samog festivala. Na obali rijeke svoje mjesto našle su i solarne ležaljke. Neizostavan dio festivala bit će i kultni Babinjak, nekadašnje popularno okupljalište žena. Nudistička plaža skrivena od muških pogleda. Razni koncerti bendova i grupa, pa i DJ-evi, oni su ti koji će posjetitelje rasplesati. Biti će tu i neki novi klinci, Kaira Kela, dolazi nam i DJ Fuki, rezident kluba Jabuke, svima jako dobro poznat, pa nam u subotu ćemo malo plesati uz Night of Faith and Devotion. Svašta će biti, ne možemo vam sve ni otkriti. Morate nas pratiti. Festival će trajati do 2. listopada ako vremenske prilike to dozvole. Radnim danom bit će otvoren od 18 sati do ponoći, a vikendom od 18 do 22 sata. Na njemu možete postati Mis Save, čiji će se izbor održati krajem ljeta, uživati u okusima šarana na rašljama, posjetiti razne radionice, natjecati se u kvizovima ili pak uživati u kinu na otvorenom. A zašto posjetiti Green River? A Green River je jednostavno mjesto špica zagrebačkog ljeta, možete uživati na solarnim ležaljkama, svašta novog naučiti, pregrš dobrih i održivih ideja ponijeti kući i možda ih primijeniti u vlastitom kućanstvu. Ako i vi želite doživjeti dašak nekadašnje atmosfere koja je vladala na obali Save, ovaj festival će vam zasigurno to omogućiti, jer uz Hendriksov most ne preostaje vam ništa drugo nego uživati na obali drage nam rijeke. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. I danas u 20 sati i 5 minuta pogledajte emisiju Ljetni žir. Želim vam ugodan ostatak večeri.